Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vukovarska kronika. I ovoga puta donosimo vam pregled tjednih aktualnosti iz grada na Dunavu. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima je obišao izgradnju biciklističke staze u Vinkovačkoj ulici. Naime, u Vukovaru je trenutno već izgrađeno 18 km biciklističkih staza, a ovo je početak izgradnje novih 17 km. Priprema se podloga, strojevi su u punom pogonu. Započelo je asfaltiranje prvih metara biciklističke staze u Vinkovačkoj ulici u Vukovaru. Grad Vukovar kao investitor zajedno i u suradnji sa gradskom tvrtkom Komunalac izvodi radove na izgradnji nove pješačko-biciklističke staze duljine 1300 metara. Vrijednost investicije otprilike 430 tisuća eura. Vinkovačka cesta je prva faza jednog velikog projekta proširenja infrastrukture biciklističke na području grada Vukovara, gdje smo izradili dokumentaciju za budući 17 km biciklističkih staza uz izrazito frekventne, što državne, što nerazvrstane ceste na području grada Vukovara. Grad Vukovar posljednjih godina znatno je proširio mrežu biciklističkih staza, a plan je već napravljeno udvostručiti. Kao što vam je poznato i pratili ste uglavnom svaku dionicu koju smo otvarali, tako da danas u gradu Vukovaru se možemo pohvaliti sa 18 km biciklističkih staza. Znači, nastavljamo sa istim tempom razvijati biciklističku infrastrukturu, kako smo govorili i ranije, ponajprije zbog sigurnosti naših građana, ali naravno i zbog njihovog sporta, rekreacije, ali jednako tako onih naših najmlađih koji prometuju najčešće biciklovima po gradu. Radovi su započeli u lipnju, a njihov završetak predviđen je u rujnu ove godine. Odmah nakon toga uslijedit će nastavak razvijanja biciklističke infrastrukture u gradu na Dunavu. Tako da ćemo nakon Vinkovačke ceste započeti sa radovima na izgradnji biciklističke staze u ulici Matice Hrvatske, obilaznica postojeće trenutne obilaznice grada Vukovara, isto tako u Borovu naselju, ulici Blage Zadre, znači ulice gdje je izrazito veliki frekvencija prometa i biciklističkog i motornih vozila. Nadalje, Vinkovačku cestu smo kandidirali na javni poziv Fonda za zaštitu okoliša, koji sufinancira ovo izvođenje radova u vrijednosti od 350 tisuća eura. Sa ovakvim projektima nam je cilj bilo, uz sigurnost samih građana koji sudjeluju u prometu, svakako smanjiti i emisiju stakleničkih plinova, dakle ljude na neki način omogućiti im kroz sigurnu i kvalitetnu infrastrukturu aktivno kretanje, aktivan život, i to je nešto što vidimo da je naišlo na pozitivan odjek već godinama kod naših sugrađana. Tako da se radujemo što evo ovu fazu sada koju smo upravo počeli na Vinkovačkoj cesti, da ćemo vrlo brzo nastaviti i sa drugim dijelom tog projekta koji će se nasloniti na EU projekte u sklopu ITU mehanizma namijenjenog velikim gradovima, gdje ćemo zapravo dobiti biciklističku stazu i prema Bršadinu i prema Trpinji, što će biti hvalevredni projekti s kojima će se stvarno sigurnost prometovanja i mogućnost uopće kretanja biciklom u samom Vukovaru, ali i u njegovom bližem području podići na jednu sasvim novu razinu. Grad Vukovar je u obvezi posaditi drveće koje će smanjiti CO2 i biti i ukras grada, a ovom biciklističkom stazom se riješio i pristup obližnjih objekata koji do sada nisu imali izlaz na Vinkovačku cestu. U Vukovaru je prigodnim programom obilježena 17. godišnjica smrti pukovnika Marka Babića, koji će ostati zapamćen kao junak Trpinjske ceste ili između ostaloga uništio brojne neprijateljske tenkove. Više od 30 godina prošlo je od Domovinskog rata i na obljetnicama stradanja sve manje branitelja koji se prisjećaju događaja i suboraca iz tih 90-ih godina. Uz one koji su poginuli tijekom borbi, brojni su branitelji od posljedica rata umrli u godinama koje su uslijedile. Jedan od onih prerano preminulih svakako je i pukovnik Marko Babić. Njegova sestra i na 17. godišnjicu smrti položila je cvijeće i svijeću na grob. On je toliko tu Hrvatsku volio, toliko je imao ideale. On je, ja nikad neću zaboraviti, pokojni Boško Vukušić, njegov kolega iz rata, je u onom dokumentarcu Heroji Vukovara rekao kako im je on onda 91. na Trpinskoj govorio: dečki, jeste vi svjesni da mi imamo čast, mi, naša generacija, poslije 1000 godina da mi imamo Hrvatsku.
Njemu je to bio ponos i čast. I dok ga njegovi suborci pamte po hrabrosti, skromnosti i veličini i sigurnosti koju im je ulijevao tijekom obrane Vukovara, za gospođu Katu on će uvijek biti njen mali brat. Kojeg sam ja učila hodati, pisati, čitati. Zavolio je knjige. Je li vidio mene kad sam ja Zagorku čitala negdje sa 14-15 godina, pa me pitao šta ja to čitam. Poslije on Zagorku sve pročito što i ja i takve stvari. Eto, to je ostalo. A iza brata za nju je ostao i težak zadatak, pronaći posmrtne ostatke roditelja koji su mučeni i ubijeni jer je neprijatelj znao da im je Marko Babić poznat po uništavanju tenkova na Trpinjskoj cesti sin. Stalno hodam i sad sam bila na sastanku kad je bio ministar i gospodin državni odvjetnik Turudić i toplo se nadam da je možda u ovoj grupi, jer to je prenošena sekundarna grobnica, je da možda je to ipak ta ekipa građana iz Trpinje koja je poubijana gdje su moji roditelji bili. I ja se toplo nadam da ću ja za svog života uspjeti ih sahraniti, da ću naći svoj mir. Uz obitelj počast su na Vukovarskom memorijalnom groblju odala brojna izaslanstva, ali i suborci Marka Babića. U ratu je napravio, mislim da ne trebamo o tome pričati, međutim poslije rata je radio na serijalu Heroji Vukovara u kojem je pokazao male obične ljude koji su branili ovaj grad. Da nije bilo njega, vjerojatno to nikad ne bi bilo snimljeno i drago mi je da je uspio to odraditi. Nažalost, otišao je prerano. Ja bih rekao, izgubili smo puno dobrih u Domovinskom ratu, a kamo sreće da nije. Ja bih rekao, još dodao bih da je puno loših ostalo. Babić smatra Josić zasigurno jedan od onih koji su prerano otišli. Mislim da su oni živi, da ih nije toliko izginulo, da bi vjerojatno situacija i u Hrvatskoj, a i u gradu ovdje bila sasvim drugačija. Nažalost, izgubili smo puno ljudi. Nakon Domovinskog rata je još više umrlo. Svakim danom nas je sve manje i manje i onda ostane nas nekoliko tu koji možemo o tim stvarima pričati, a treba pričati da se to nikad ne zaboravi, a nadamo se da se nikad više neće ponoviti. Istinski heroj kakav je Babić bio pamte se po djelima, ali isto tako i po riječima. Uz riječi ohrabrenja i bodrenja koje je uvijek imao spremne za suborce, svoju iskrenu ljubav prema domovini iskazao i poslije rata kada je odbio mirovinu rekavši kako nije zbog toga ratovao. Razmišljali smo kako spasiti ove oko nas, kako obraniti državu i kako sačuvati živote nekako da jer bilo je strašno, znači svakodnevno granatiranja i kad pogledate one snimke i slike iz 91. godine, stvarno je čudo da je iko ostao živ u tome gradu. A oni koji su ostali, s ponosom će se i dalje sjećati heroja kao što je bio Marko Babić. Vukovar su obišli i članovi Hrvatske bratske zajednice kojima se vukovarski gradonačelnik Ivan Penava ovom prigodom zaslužio za doprinos koji su imali u obnovi simbola vukovarskog vodotornja. Nakon koncerata održanih u Zagrebu, članovi Hrvatske bratske zajednice raspršili su se po čitavoj Hrvatskoj na svojevrsnu turneju. Iz SAD-a i Kanade stiglo je naime 12 folklornih skupina mladih i 19 skupina odraslih uz pratnju njih približno 1500. Petak prije podne dio njih proveo u Vukovaru kako bi između ostaloga vidjeli i vodotoranj. Došli smo vidjeti vodotoranj kao simbol obrane grada Vukovara, ali ne samo njega, već i čitave Hrvatske. Iako smo državljani SAD-a, suosjećamo sa stradanjima koje su Vukovarci, a posebno branitelji, prošli 90. godina. Omogućavajući ostatku Hrvatske da se bolje pripremi i u konačnici obrani od agresora, odaćemo počast hrvatskom duhu, snazi i hrabrosti. Povukao je Pezo paralelu s uspomenom na Alamo, bitku iz 1830. godina koja se odvijala u SAD-u, te poručio da se sjećanje na takve događaje moraju čuvati i cijeniti. Upravo iz tog razloga nisu nimalo dvojili kada je Vukovarsko izaslanstvo prije nekoliko godina došlo tražiti donaciju za obnovu vodotornja. I zasigurno je vodotoranj takav simbol koji izaziva emocije, ali i divljenje za sve što je prethodilo ostvarenju hrvatske slobode i neovisnosti. Među svim donatorima koji su sudjelovali u financiranju obnove vodotornja, Hrvatska bratska zajednica prikupila je nešto manje od 50.000 eura. Prije 6-7-8 godina kad smo išli u tu priču s vodotornjem, zapravo je taj koncept vodotornja u velikoj mjeri baziran na našem iskustvu obilaska i Amerike i Kanade i Australije, gdje smo zapravo iskopirali kako naše hrvatske zajednice funkcioniraju.
po pitanju prikupljanja sredstava za svoje domove, crkve, za hrvatske zajednice, nogometne klubove, tako da smo zapravo njih iskopirali u toj akciji i poglavito u načinu transparentnog djelovanja, tako da će evo svako od njih moći vidjeti svoje ime. Jednako tako i Hrvatska bratska zajednica tamo na popisu pronaći sebe, jer evo to je nešto što smo zapravo naučili od naših ljudi u dijaspori, kako stvari treba organizirati i kako ljudi se vrlo rado i s punim srcem odazovu u pomoć i gradovima i općinama i državi ili pojedincu, samo da je bitno da smo u dobrome i da se odgovorno upravlja sa poklonjenim povjerenjem, novcem. A najmanji problem zapravo onda naći ljude koji će imati želju i volju sudjelovati i biti dio dobre priče. Tako da, evo, hvala vama na posjeti i na svemu onom dobrom što činite za očuvanje hrvatske kulture, baštine, hrvatskog duha, a naravno i na sudjelovanju, nije posjeti Vukovaru, ali sudjelovanju u akciji prikupljanja sredstava za obnovu Vukovarskog vodotornja. Usto Penava im je zahvalio i na tome što se tisućama kilometara daleko trude očuvati hrvatski identitet i kulturu. Nije to uopće mala stvar da su i sačuvali, da još uvijek su u stanju komunicirati hrvatski jezik, što je naravno izuzetno teško u uvjetima i užurbanog života i pritiska okruženja, naravno da se brinete za sebe, svoju obitelj i doprinosite. Ali ipak evo i ovaj posjet i kad promislite o razmjerima ove akcije gdje je evo Edvard i rekao 1500 ljudi da je ovdje prisutno, ne znam koliko koncerata, društava koji su nazočni u Hrvatskoj, gdje evo diljem Hrvatske prezentiraju svoje umijeće, kulturu, ples, hrvatsku tradiciju, zapravo je hvale vrijedno i evo to svjedoči njihovom trudu, radu. Na kraju članovi Hrvatske bratske zajednice čestitali su Penavi na vođenju grada i poručili da nastavi istim smjerom gledajući naprijed u budućnost i razvoj Vukovara. Upravo danas obilježava se obljetnica genocida u Srebrenici, a u subotu iz Vukovara krenio ultramaraton Vukovar-Srebrenica, gdje su ultramaratonci htjeli odati počast svim žrtvama u Domovinskom ratu u Hrvatskoj, no i u Bosni i Hercegovini zastradale za sve nevine žrtve od 1991. do 1995. godine. Desetak ultramaratonaca krenulo je u subotu ujutro s Ovčare pokraj Vukovara put Srebrenice. Trčali su u 5 etapa preko Vinkovaca i Brčkog do mjesta velikog genocida u Srebrenici. 13. godinu za redom ultramaraton su organizirali predstavnici Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba povodom godišnjice genocida u Srebrenici. U spomen na žrtve genocida u Srebrenici i žrtve Vukovara i sve nevino stradale tijekom ratova od 1991. do 1995. u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Mi smo jučer započeli sa aktivnostima prisjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. Dakle, u 8 sati smo ispratili bicikliste koji su krenuli preko Bihaća do Sarajeva put Srebrenice. Onda smo u 10 sati imali komemoraciju u Hrvatskom saboru. Nakon toga u 12 sati smo ispred gradskog poglavarstva ispratili naše ultramaratonce koji su danas ovdje na Ovčari. Navečer smo u Rijeci otvorili jedno prekrasno spomen obilježje ispred Islamskog centra u obliku cvijeta Srebrenice. Danas smo tu, nastavljamo idući tjedan kroz mimohod od Trga bana Jelačića u Zagrebu do Nacionalne i sveučilišne biblioteke i projekcije cvijeta Srebrenice. Važno je njegovati kulturu sjećanja na primjeren način na žrtve genocida u Srebrenici, ali i na žrtve ovdje u Ovčari i na povezivanje ove dvije rane bošnjačkog i hrvatskog naroda, odnosno dvije države Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Evo mi 13 godina u kontinuitetu to radimo na ovaj način. Mislim da žrtva ovih ljudi koji trče u 5 dana 227 km, odnosno svaki dan istrče jedan maraton, dovoljno govori da je to jedna snažna motivacija i da sve nas ostale, da na primjeren način se prisjećamo žrtava i da šaljemo poruku i opomenu svijetu da se nešto slično nikome više ne ponovi i da se ne zaborave žrtve genocida u Srebrenici, ali i žrtve Vukovara i svi drugi ratni zločina u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Dražen Čučić 11. put trči ultramaraton Vukovar-Srebrenica.
kao što i sam naziv ultramaraton govori, ove je riječ o ultramaratonu mira kojem šaljemo poruku mira, tolerancija i međusobnog suživota. Ono što trebamo napomenuti da je ovaj ultramaraton organiziran za sve civilno stradale žrtve, što na strani Srba, što na strani Bošnjaka, što na strani Hrvata. To je, kažem, osnovna poruka je mir, suživot, tolerancija i naravno da se nikad zaboravi ovo što se nažalost desilo na prostorima bivše Jugoslavije 90. godina. Pet maratona, vama su u mislima oni koji su stradali, molite za njih, pokušavate im se na taj način nekako zahvaliti. Da, upravo to, i dok me pitate ovo pitanje, sad sam se naježio zato što gledam to iz pozicije samog roditelja, ako se nažalost prisjećamo svi tih mučnih događaja i slika, u ratu se ubijaju i žene i djeca, kažem, govorim iz pozicije roditelja, ne daj dragi Bože da se bilo kome to dogodi, tako da u potpunosti razumijemo i suosjećamo sa majkama Srebrenice, sa majkama Ovčare, i kao što sam u jednom svom intervju izjavio nedavno, ja nisam trkač koji trčim za medalje, nego trčim za majčine zagrljaje. Uz Draža na cijelu trasu ultramaratona istrčali su i Miroslav Dudić Lovrić, Boban Pantović, Mirsad Softić i Duško Štrebac. Rodom sam iz Bosne, Brčko distrikta, tamo gdje smo sutra, ako Bog da popodne, isto će nas dočekati. Evo, ja sam u ovu grupu uletio, kako bi da se izrazim, ja sam imao jedan projekt prije 2 godine, sam trčao od Beča prema Brčkom sam u roku od 8 dana, i onda u tom periodu kad sam prolazio kroz Viroviticu, tamo sam upoznao neke ljude koji imaju veze sa ovom organizacijom, i tako da sam uletio tu. Od prošle godine su pregovori bili, nije to tako ni jednostavno, ali u svakom slučaju, evo, tu smo gdje smo. Velika mi je čast da sam dio ovoga. Zna se poruka današnjeg te utrke, odnosno ove utrke ovih svih dana. Ništa, to bi bilo sve s moje strane. Želim se zahvaliti i medijima i svima i ljudima koji nas prate. Evo, vidite tu koji su to trkači, treba to sve izorganizirati. I tu bošnjačku manjinu u Zagrebu htio bih spomenuti, normalno njima se zahvaljujem, kao i Draženu Čučiću koji je za mene, kako bih rekao, uspio mi ubaciti unutra. Kada sam na poziv idejnog tvorca ovog ultramaratona, Duška Štrbca, došao, nisam ni bio svestan u što ulazim. Videvši ovu tragediju ovdje na licu mjesta i čitavim putem do samog mjesta, potok suza, kako ja nazivam potočare, to je poteglo non stop svakodnevna razmišljanja mene o tome šta je to što ljude natera na takvu vrstu zločina. I jednostavno smatram da je negde moja misija da na svoj način, onako kako ja to prožimam, da to prenosim na druge i da dam svoj neki doprinos sprečavanju sličnih dešavanja, ne samo na ovim prostorima, nego i šire u svijetu. Brojke su strašne, ali brojke nikada nisu bitne. Jedan čovjek je tragedija. A kada to bude masovna pojava, to je nešto, ja ne mogu se odupreti tome, mislim, tim utiscima. I mislim da je moja uloga da jednostavno stalno ljudima objašnjavam da uvek pojedince ne treba identifikovati sa narodom. Jer to je, i dok god se ti pojedinci koji naprave zločine, njima je cilj da se kriju iza naroda. To je njima utočište i to je ono najtragičnije, da svijest ljudi još nije na tom nivou da to shvati. I to je ono što je glavna prepreka nekom iskoraku napred, a to nam je neophodno svima.
Predstavnici Vijeća bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba i sudionici ultramaratona podno spomenika položili su ljiljane, dok je izaslanstvo grada Vukovara, predvođeno gradonačelnikom Ivanom Penavom, položilo vijenac i zapalilo svijeću. Zahvaljujući Vijeću bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba i entuzijastima se održava ovaj ultramaraton na relaciji Ovčara Vukovar-Srebrenica, gdje zapravo ultramaratonci kroz 5 dana praktično u prosjeku istrče po 46 km. Vrlo važna je simbolika ovoga čina, dakle, koji veže dva mjesta, dva simbola tragedije koje su se dogodile uslijed velikosrpske agresije na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, koja je nažalost svoju kulminaciju imala upravo na ova dva mjesta, dakle na Ovčari, u Vukovaru i u samoj Srebrenici, gdje su nažalost mnogi nedužni životi ugašeni zbog bestijalnosti, odnosno brutalnosti tada velikosrpskog Miloševićevog režima. Ali evo, kao što vidimo, da i danas ta politika srpskog svijeta živi i negira ove događaje, pokušava na sve moguće načine svoju krivnju na neki način obrisati, ne priznati, zanijekati, a s druge strane stalno pretendirati i na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu, ali i sve druge države koje su u okruženju. Tako da je evo nedavno izglasana UN-ova deklaracija o genocidu u Srebrenici i proglašavanje Svjetskog dana sjećanja na genocid u Srebrenici. Jedan hvalevrijedan čin i potez kojeg smo s radošću dočekali, baš i upravo zbog toga što vlast u Srbiji i jedan velik dio naroda koji podržava takvu vlast nije svjestan očito zločinačkog karaktera onoga što se činilo u prošlosti, u mnogom dijelu onoga što se podržava i danas, i dok se sa tim ne suoče, dok ne dožive katarzu, jednostavno bilo kakva budućnost, dobrosusjedski odnosi će biti nemogući za izgraditi. Ultramaraton Vukovar-Srebrenica održava se od 2012. godine, a svaki dan u prosjeku ultramaratonci istrče veću dužinu od jednog maratona od 42 km. Put dug 227 km od Vukovara do Srebrenice pretrčali su u 5 etapa, a cijelim putem ultramaratona sudionici su prenijeli poruku mira i tolerancije. Bilo je ovo sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije. Novi susret zakazujemo točno za tjedan dana i do tada ostanite uz program Osječke televizije.